Danas ću za vas pripremiti jednu božanstvenu baklavu bez vaganja, bez mjerenja i za svega 20 minuta. I počet ćemo prvo sa pripremom agde. Najčešća pogreška koju svi rade je kad pripremaju agdu za baklavu je da uzmu jedan ogroman lonac u kojem inače pripremaju grah i onda u njemu pripremaju agdu i onda moraju mjeriti i količinu šećera i količinu vode itd. Da bi sebi olakšali, da bi mogli ovu baklavu napraviti za tako kratko vrijeme, moramo pratiti određene praktične savjete. Za pripremu agde treba uzeti lonac od litre i pol. Znači lonac promjera 16 cm, njegova zapremina je litra i pol. Nama treba za ovu baklavu 750 ml vode i pola kila šećera. Dakle, jednostavno ćemo samo ovaj lonac napuniti do pola od oka, bez ikakvog mjerenja i u njemu ćemo pripremiti agdu. Sad je vrijeme da u vodu dodamo šećer. S obzirom da u baklavu ide tako velika količina šećera, ni njega nije potrebno precizno mjeriti. Na pakiranju je vidljivo gdje se nalazi polovina, jednostavno ćemo pratiti tu liniju da otprilike dodamo pola kilograma šećera. Ako u ovom slučaju pogriješite 20, 30 i 50 grama, uopće nećete to primijetiti na okusu. Dok se sirup kuha, otopit ćemo maslac. Da ne bi mjerili koliko je 300 grama maslaca, koliko nam je potrebno za ovaj recept, okrenut ćemo naopako pakiranje maslaca gdje je na njemu jasno vidljivo gdje se nalazi 100, 150, 200, 250, 300 grama. Jednostavno ćemo na tom mjestu odrezati 300 grama maslaca. Sad ćemo ga ovako u jednu vatrostalnu posudu i staviti u mikrovalnu na minutu do 2, ovisno o jačini vaše mikrovalne, da se maslac brzo otopi. I na red je došao je nadjev, u ovom slučaju pola kilograma mljevenih oraha. Očišćene orahe sam stavio u blender i samljao za 20-30 sekundi, tako da ima različitih veličina unutra komadića i sitno mljevenih i većih komadića. To je savršeno za baklavu, baš onako kako nam treba. U tih pola kilograma mljevenih oraha ću slobodnom rukom, slobodnom procjenom dodati jednu šaku šećera. Sad ćemo ovo lijepo dobro izmiješati i nadjev je spreman. Kada je sirup zavrio, u njega ćemo dodati sok pola limuna. I zatim ću ugasiti štednjak. I sada onaj najzanimljiviji dio što se svi pitate, kako je brzo izrezao kore za baklavu, oko njih ima posla, sjeckanja, nožem, ovo ono. Dakle, imam jednu dasku kuhinsku koja slučajno točno odgovara promjeru moje tepsije u kojoj radim baklavu. Ako vi nemate ovako jednu dasku, onda nađite jedan poklopac koji odgovara promjeru vaše tepsije, koji će vam biti šablona za rezanje kora za baklavu. Sad ću vam pokazati jedan mali trik kako da to izrežete u nekoliko sekundi. Kada ste napokon našli šablonu koja odgovara vašem prečniku tepsije, umjesto da uzmete nož i pola sata turpijate i režete kore, uzmite jednostavno nož za rezanje pice i režite ovako. Sad ću vam pokazati da ćete u jednom potezu, tako reći, odrezati sve kore. Evo. Samo pazite, idite ravno, tako da vam sve kore budu jednake. Pratite šablonu i režete kore. I evo ga, to je to. Kore su izrezane. Sad možemo početi slagati baklavu i ja ću vam pokazati nekoliko redova i dalje ćete shvatiti sami jer se cijeli postupak cijelo vrijeme samo ponavlja. Na početku ću samo dodati malo maslaca u tepsiju i namazati dno. Pošto su ovo jako tanke kore, onda ću ja na početku staviti prvo dole na dno 4 kore. Ovako. 1. Lagano namazati. Ovo su jako tanke kore, ne morate ih puno mazati jer onda ne bi bilo dosta ni 2 litre maslaca. Znači jako lagano namazati između kora. 2 i 4. Pošto ja radim sa izuzetno tankim korama, dodat ću još malo i ovih dijelova unutra. Ovo su izuzetno tanke kore, ove 4 kore su u principu ko, ne znam, klasične 2. Evo, dodat ću još malo ovih dijelova. Ovako, pošto ih ima jako puno. I sada ćemo rukom dodati orahe. Kao što sam rekao prije, imam ovdje
različitih veličina zrnja tih oraha, kako god je blender to samljao, i to je baš savršeno kako treba za baklavu. Idemo dalje sa ovim dijelovima. Imam ih jako puno. Tako, tako. Smije ići po dvije. To će uspjeti sve savršeno natopiti. Ovako, tih dijelova staviti unutra. Čisto da njih potrošimo, a cijele kore ćemo ostaviti gore za kraj. I naravno svaki puta namočiti kore sa maslacem. Tako, i sada ću staviti jednu cijelu, ovako, tup, tako, malo maslaca, malo, ovih 30 deka vam treba trajati do kraja, dok ne završite sve, i sada opet oraha unutra. Sad ste vidjeli cijeli princip i on se stalno sad ponavlja, da vam ne snimam cijelo vrijeme cijelu baklavu kako slažem. I što je još vrlo važno naglasiti, da kako smo počeli sa 4 kore na početku, tako ćemo za kraj ostaviti također 4 kore za kraj. I ovako izgleda baklava kad je složena, vidi se savršeni krugovi savršeno odrezanog tijesta. I sada ću vam pokazati kako je brzo narezati na one popularne dijamante. Izrezati baklavu zapravo je vrlo jednostavno. Potrebno imati samo vrlo oštar nož. Ja ću koristiti ovaj mali kuhinjski nož jer je jako oštar, imam bolju kontrolu s njime i manje ću stiskati manjom površinom kore prema dole da ih ne bi zdrobio. Dakle, prvo ćemo izrezati ovako pravocrtno trake. Zatim ćemo baklavu okrenuti u desnu stranu, tako da vam ove štrafte koje ste sad malo prerezali gledaju između kazaljki na satu, između 1 i 2. Znači između kazaljki 1 i 2. I zatim ćemo opet rezati. I baklava je savršeno izrezana. I na kraju ćemo baklavu zaliti sa svim onim preostalim maslacem koji nam je ostao u posudi. Istog trenutka kad smo ispekli baklavu, zalit ćemo je sa sirupom. Razlog ovoj predivnoj zlatnoj boji baklave je u temperaturi pečenja. Nemojte žuriti i pecite baklavu na 150 stupnjeva 1 sat. Do gledanja i dobar tek!